Veliki broj djece i roditelja okupio se na igralištu osnovne škole Marina Držića. Glavni zadatak bio im je da na biciklima pokažu sve svoje vještine i u što kraćem vremenskom razdoblju savladaju takozvanu zadanu stazu. Cilj je jednostavan, kao što kaže naziv, vratimo djecu na igralište, jednostavno da umjesto današnjih popularnih društvenih mreža, igara, PlayStationa, videoigrica, filmova, da jednostavno vratimo djecu u ono prirodno okruženje gdje smo mi bili, a to su igrališta. Znači, vratimo djecu na igralište, mislim da se oni lijepo ovdje osjećaju. Natjecanje je priređeno za djecu od 1. do 3. razreda osnovne škole, a sudeći prema reakcijama, jako im se svidjelo. Zašto si došao danas tu? Da se zabavim i da se utrkujem i tako. Kako ti se sviđa da sad? Pa dobro. Reci mi, Nina, kad si naučila vozi biciklo, je li to teško? Pa ne baš. Prvo sam imala i malu biciklu, pa mi je tata kupio ovakvu, pa sam skoro naslijedila od brata onu na Kamuru. I danas si tu kako bi se natjecala, malo vidjela kako to ide i kako ti se sviđa? Pa lijepo, mi se sviđa. Reci mi, je li teško vozi biciklo? Ne, navikao sam na veliko. I zašto si došao danas? Da mi bude zabavno i da se zabavim. Je li ti draže vozi biciklo ili biti na internetu, može igrati igrice? Vozi biciklo. Je li teško vozi biciklo? Vidim da nemaš pomoć. Ne. Ne. Kako, kad si to naučio? Sa 4 godine. I danas si tu kako bi se natjecao. Što misliš, hoćeš pobijediti, kakve su ti šanse? Hoću, jer sam jako puno vjeru. Jako mi se sviđa voziti biciklu i mislim da ću ove godine pobijediti. Pa zašto to misliš? Jesi trenirao? Da. Unatoč nešto lošim vremenskim uvjetima, odaziv je i ovaj put bio na zavidnoj razini. Zadovoljni smo, imamo djecu, evo tu kolega upravo opisujemo, došli su čak djeca iz Konavala, iz Grude, iz Cavtata, iz Župe, iz Mokošice, iz Dubrovnika, imamo djecu iz Orašca i gradske škole, tako da imamo za sad negdje oko 90 djece, a vidjet ćemo će doći još neko. Oni najbolji prigodno su nagrađeni, no za njih je, kako ističu organizatori, ipak najveća nagrada biti u mogućnosti provesti vrijeme na otvorenome i družiti se s vršnjacima.